ovdje kod vas u gradskoj sveučilišnoj knjižnici uvijek fino miriši na knjige, a ovog puta i na najnovije naslove. Tako je, evo, jesen je zaista razdoblje u našoj knjižnici kada novih naslova ne manjka, intenzivno pristižu i zaista raznovrsni žanrovi su u pitanju, dakle piše se, objavljuje. I evo, ja sam nastojala i ovaj put izdvojiti neke naslove koji bi mogli biti zanimljivi. Pa krenimo. Evo, počet ćemo sa američkom autoricom Jodi Picoult. Naime, ona je vrlo poznata, objavila je već oko 26 romana. No u nakladi Znanje, kod nas su izdani romani Vrijeme rastanka i Male velike stvari. I vjerujem da mnogi čitatelji koji inače čitaju njene knjige će biti zadovoljni i ovim novim naslovom, pošto se radi o jednoj snažnoj obiteljskoj priči. Naime, u središtu radnje je žena po imenu Dawn koja živi jedan život, ali se prisjeća života koji je ostavila iza sebe. Ali sudbina joj namjeni drugu priliku i njene dvije paralelne budućnosti se počinju ostvarivati jedna uz drugu. Dawn si postavlja neka važna pitanja o životu, o tome kako izgleda život koji je u potpunosti proživljen, što ostaje iza nas kada umremo, donosimo li sami svoje odluke i tko bi bili da nismo ono što jesmo. Dakle, knjiga zaista je intrigantna, postavlja neka važna pitanja, a Jodi Picoult predstavlja dvije strane priče i to ne s osudom, već dostojanstveno i s poštovanjem i vjerujem da će obožavatelji njenih knjiga i ovog puta biti zadovoljni. Ne sumnjam. Dalje, Michael O'Brien je također jedan vrlo popularan autor, izdao mnogo knjiga, našim korisnicima poznat vjerojatno po posljednjim vremenima i Otok svijeta. Dakle, ovo je njegov novi roman, Svjetionik. To je meditativna priča o identitetu, ljubavi i općenito o smislu ljudskog postojanja. U središtu radnje je svjetioničar Ethan. On je mladi jedan čovjek koji živi na malenom otoku, živi sam bez obitelji i prijatelja i smatra se čuvarom tog otoka. No, povremeno dobiva posjete od strane, on ih naziva glasnici, od strane budnosti svijeta. I on ne razumije njihove poruke, no uskoro biva uvučen onako vrtlog katastrofalnih događaja i oni će mu pomoći da osvijesti zapravo postojanje tajanstvenih sfera stvarnosti. Ali ne samo to, nego naravno će otkriti snagu ljubavi, kako to obično biva. Dakle, Svjetionik je jedna autentična priča, zaokupit će sigurno svakog čitatelja i pogotovo zato što govori i ističe istine koje su svima nama poznate. I sad, za sve one koji se žele odmaknuti od tmurnih i mračnih tema i zaista se opustiti, za njih je knjiga pod nazivom Jezero od riječi, autorice Emily Henry. Riječ je o jednom duhovitom, opuštajućem štivu, a likovi su zaista šarmantni. January je autorica ljubavnih romana. Gus je autor ozbiljne književnosti i na izgled nemaju ništa zajedničko, doli činjenice da su oboje ostali bez književnog nadahnuća. Pa sklope jedan neobičan dogovor. Naime, January će pokušati napisati djelo ozbiljne književnosti, a Gus ljubavnu priču. Usput će se međusobno poučavati, dovršiti knjige i nitko se neće zaljubiti. To je plan. E sad, kako se odvija, to ćete vidjeti ako pročitate. Čitate knjigu. U svakom slučaju, riječ je o jednoj nježnoj i dirljivoj ljubavnoj priči, ali ne samo o tome, već i o izdaji i o neuspjehu i o tome kako naučiti ponovno voljeti. Jako lijepo. Da, baš sam rekla, stvarno je onako opuštajuća. E sad, za one koji vole malo ubrnutija štiva, imamo i tako nešto. Američki autor Ruman Alam napisao je roman pod nazivom Ostavi svijet za sobom. Riječ je zapravo o satiri američkog društva u čijoj je srži priča o apokalipsi i čovjeku u trenutku njegovog strmoglavog pada. Dakle, radnja prati mladi bračni par koji s djecom iznajmi prekrasnu kuću za odmor koja ostane bez struje i bez internet signala. E sad, neću vam previše odavati radnju, ona je vrlo zanimljiva i intrigantna, nadam se da će ovo biti dovoljno da se zainteresirate, ali ono što mogu reći da je knjiga stvarno napisana za ova čudna vremena i da neće nikog ostaviti ravnodušnim jer je zaista provokativna, utkačena, a i duhovita. Evo, provjerite o čemu se radi. Za kraj? I za kraj.
Radi se o naslovu Carica, također američke autorice Gigi Griffiths. Vjerujem da, naravno da su mnogi čuli za austrijsku caricu Sisi, i ovo je zapravo jedna od verzija priča o omiljenoj, znači ona je bila prvo njemačka princeza Elizabeta, kasnije svima poznata kao Sisi. Inspirirana je i Netflixovom serijom Carica, koju vjerujem da su mnogi pogledali. Srž priče je ljubavna priča, dakle okosnica svega se, znači usredotočuje se uglavnom na ljubav između Elizabete i austrijskog cara Franje Josipa. Naime, dok se njena sestra priprema za udaju za Franju Josipa, ona mašta o pravoj romantičnoj ljubavi. No, neočekivani susret u carskim vrtovima sa Franjom otkriva njihovu neobičnu povezanost na prvi pogled. I ti njihovi zabranjeni razgovori postupno prelaze u nešto više, a oni moraju odabrati između obiteljskih očekivanja i između onoga što zaista vjeruju. Ova verzija priče je zapravo jedna slikovita i suvremena priča o zaljubljivanju i pronalaženju unutarnjeg glasa, a vjerujem da će Sisi osvojiti mnoga srca. I također da će vas razveseliti i to da smo upravo ovu knjigu namijenili za poklon nekom od vaših gledatelja.